oko datuma izbora. Znači, predsjednik Republike neki dan trebaju biti u srpnju, jer su tada bili prije 3 godine u srpnju. Pa ja mislim da to nije nužno da bude u srpnju, a ako želimo veću izlaznost, mislim da srpanj baš nije mjesec. Ne znam zašto Milanović zagovara srpanj, osim ako i on ne navija za Plenkovića iz nekog razloga. Dakle, u srpnju znamo kolika je zainteresiranost građana za izbore. Ja ne bih osobno, meni je svejedno kad će biti izbori, u smislu datuma mi smo za njih spremni, ali bi volio dakle da izlaznost bude što veća, tako da mi je bolja ova opcija da se spoje euroizbori i parlamentarni izbori, jer bi onda možda bila veća, imali bismo jednu kampanju, dakle fokusiranost na to i dosta novca bi se uložilo u tu kampanju i možda bi to potaklo ljude da izađu na izbore. Ali neovisno o tome kad izbori bili, mi smo za njih spremni, uvjereni smo da građani prepoznaju našu borbu, dakle, za Hrvatsku slobodnu od korupcije, za Hrvatsku u službi malih ljudi, a ne tajkuna. Kaže isto tako predsjednik Milanović neki dan da premijer Plenković sebi namješta datum izbora. Pa, naravno da sebi, HDZ će sebi namjestiti datum izbora i Plenković sebi. Mislim da Milanović možda cilja na ove Plenkovićeve ambicije u Briselu. Ja ne mogu to znati. Dakle, ja nemam nikakvih relevantnih dokaza za to da Plenković to tako namješta. To ćemo vidjeti. A evo, može predsjednik Milanović zagorčati? Pa, dakle, kada se raspusti Sabor, male su nekakve manevarske mogućnosti predsjednika. On ima nekakav rok u kojem mora sazvati te izbore. Tako da ipak će Plenković i HDZ odrediti, dakle, onaj trenutak kada njima paše otići na izbore. Ne možemo mi tu puno utjecati, niti se mi zamaramo oko samog datuma izbora. Mi radimo svoje kad god oni bili. Kaže